Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Hvala Isus i Marija, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija. Moje ime je Hrvoje Zovko, svećenik sam Sisačke biskupije i župnik u župi Uzvišenja Svetog križa u Kravarskom. Danas zajedno razmišljamo o Kristovom križu, ali ne samo da razmišljamo o Kristovom križu, nego razmišljamo o našim osobnim križevima. Jedno je Kristov križ i čak ako ne razumijemo, možemo prihvatiti činjenicu da je netko se žrtvovao za nas. U ovom slučaju taj netko je Bog, svemogući Bog koji je poslao svoga sina, jedinorođenca, da nijedan koji vjeruje u njega ne propadne, nego da ima život vječni. Međutim, ostaje nam pitanje zašto onda moj križ? Teško je odgovoriti i na prvo pitanje zašto je Bog trebao patiti, ali zašto ja trebam patiti, zašto moj križ? I kada razmišljamo o križu, možda najupečatljiviji trenutak u cijeloj godini što se tiče križa za nas je Veliki petak, kada nas na dan, drugi dan Vazmenog trodnevlja liturgija poziva da korak po korak i mi dođemo do svoje Pashe. Pascha znači iskočiti, napraviti jedan iskok, napraviti jedan iskorak. Evo, to je drugi korak prijelaza u novi život uskrsnuća. I smisao nije samo na sjećanje onoga što je Isus Krist učinio za tebe i za mene, nego je smisao u tome da dođemo do našeg prijelaza, do našeg iskoraka u novi život, do naše osobne Paske, do onoga što je namijenjeno za nas, što je Bog zamijenio za tebe i za mene. Uskrsnuće Isusa Krista i njegova Pascha su njegov put prema Ocu, put u nebo. A u Vazmenom trodnevlju, kao da nas Isus uzima za ruku i vodi nas istim putem koji je on prošao, kako bi nas doveo do neba, do naše Paske, do istog cilja. I mi znamo da križ nije greška na putu. Puno puta možemo križ doživjeti kao grešku na putu, na Isusovom putu, ali također i na mome putu. Križ koji dolazi od Gospodina, ne dolaze svi križevi od Gospodina. Što znači da križ nije greška na putu? To znači da muka Isusa Krista nije strano tijelo, nego ona čini dio uskrsnuća. To znači da Isusov križ čini dio njegovog prijelaza Ocu. Nema prijelaza u novi život bez križa. I križ je zapravo odskočna daska, križ je nužan, on nije greška na putu. I mi večeras trebamo povjerovati da bez križa nije moguće uskrsnuti, da bez križa nije moguće ući u novi život. Križ služi Kristu uz to što nas svemogući Bog otkupljuje da bi on uskrsnuo, i samo zato ćemo se i mi na Veliki petak, braćo i sestre, moći pokloniti križu. Na to će nas pozvati obredi, da se klanjamo križu. Mi ćemo se pokloniti križu i pitamo se kako je to moguće. Pazite, ako doslovno gledamo riječi obreda, mi se ne klanjamo raspetome, nego se klanjamo križu. To nije isto. Postoji križ i postoji raspeti na križu. Mi se klanjamo križu. Što svećenik ili đakon otpjevaju tri puta kada prolaze kroz crkvu do oltara? Pjevaju evo drvo križa. Ne pjevaju evo Krista na križu, evo raspetoga na križu. To su dvije različite stvarnosti. Mi se klanjamo drvu križa. Klanjamo se križu, klanjamo se mučilištu. Klanjamo se nečemu što je bilo sredstvo mučenja. Samo što smo mi naviknuti na križ, pa nam je možda postao i preobičan. Križ nas ne sablažnjava jer smo na njega naviknuli, ali je isto kao električna stolica ili plinska komora ili giljotina ili vješala. To je mjesto na kojem je mučen naš Gospodin, sredstvo mučenja našega Gospodina Isusa Krista.
Evo, mogli bismo ga zamijeniti bilo kojom od navedenih stvari. Pitamo se kako je moguće pokloniti se sredstvu mučenja, kako je moguće klanjati se mjestu gdje je Bog trpio ne samo za mene, nego umjesto mene. Evo, treba imati nove oči koje vide ono što je skriveno. Jer to hoćeš li imati snage pokloniti se križu, ovisi o načinu na koji ga gledaš. Jer ako u križu vidiš samo bol, ako u križu vidiš samo muku, samo patnju, samo zlo, a križ je i to, onda se nećeš moći pokloniti križu. Zašto bi se neko klanjao zlu, zašto bi se neko klanjao nepravdi, zašto bi se neko klanjao boli, muci, patnji. Međutim, osim toga, križ ima i nešto drugo, jer je on puno više od svega ovoga što smo naveli. Križ, koga pokazuje križ? On pokazuje nekoga tko je zaljubljen, nekoga tko ljubi do kraja, nekoga tko je pun strasti, ko ljubi bezuvjetno, tko ljubi druge više nego sebe, nekoga koji u tome trenutku smatrao da si ti vrijedniji od njega samoga i svoj život položio za tebe. Križ pokazuje čovjeka koji je ujedno i Bog, pravi čovjek i pravi Bog, i koji sebe daje za tebe do kraja. Križ pokazuje Boga koji se daje bez zadrške. Križ pokazuje Boga koji je spreman učiniti sve, apsolutno sve, da bismo ga ti i ja prihvatili i otvorili mu svoje srce. Evo, zato ne pitaj se zašto, nego se pitaj radi koga. Pred križem si nemoj postavljati pitanje zašto, zbog čega, to su kriva pitanja. Pitaj se radi koga. Pitaj se radi koga, za koga je Bog patio, u čiju je korist Bog išao kada je darovao svoga sina. Pitaj se za koga je Krist pristao ići na križ, a ne zašto. Pravo pitanje je za koga. I odgovor na to pitanje za koga je jednostavan, za tebe. I to imenom i prezimenom, ne tek općenito za nas. Bog nije umro generalno za nas, nije nas otkupio generalno, općenito, nego za tebe imenom i prezimenom. Krist ide na križ kao da si jedna jedina osoba na ovome svijetu. Koliko vrijedi tvoj život u Božjim očima? Evo, ti vrijediš nečije krvi, ali ne bilo čije krvi, ti vrijediš krvi Isusa Krista, Božjega Sina. I križ je odgovor na pitanje što Bog misli o tebi i što Bog misli o tvome životu. Što Bog ima reći o tvojoj stvarnosti ili o tvome životu, pogledaj u križ. I kad vidiš i uvidiš koliko mu je stalo do tebe i tvoga života i do koje ludosti sprema ići za tebe, i kad odgovoriš na pitanje zbog koga, onda se smiješ pitati zašto. Evo, to je drugo pitanje, a ne prvo. Prvo pitanje je zbog koga? Zbog tebe. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, dobrodošli u emisiju Pod križem. Moje ime je Hrvoje Zovko, svećenik sam Sisačke biskupije. Danas razmišljamo o temi križa. Pitamo se zašto Kristov križ i zašto naš križ. I vidjeli smo kako križ nije greška na putu. Vidjeli smo također kako se mi tome križu klanjamo i kako se teško pokloniti zapravo jednom sredstvu mučenja. Potrebno je imati naime nove oči koje vide ono što je skriveno. Evo, hoćemo li imati snage i boli pokloniti se križu? Rekli smo, ovisi o načinu na koji gledamo križ, jer ako u njemu vidimo samo patnju, bol, muku, zlo, nepravdu, teško se tome pokloniti. Međutim, mi vidimo puno više od toga. Mi vidimo ne nešto, nego vidimo nekoga. Nekoga tko pokazuje da ljubi do kraja. Da je spreman ići do kraja. I zašto ide do kraja? Krivo pitanje. Pravo pitanje je radi koga ide do kraja. Ide radi tebe i mene do kraja. Tebe i mene otkupljuje do kraja. I time nam pokazuje što misli o našem životu, što Bog misli o tebi. Dovoljno je pogledati u križ kako bi vidio koja je vrijednost tvoga života. Bog
te smatrao vrijednim, Bog te smatrao vrijednom krvi svoga sina. Evo, kad odgovorimo na pitanje radi koga, onda se možemo pitati zašto križ? Radi tebe. A sada je pitanje zašto? Zašto je Bog išao na križ? Evo, išao je zato da se ti konačno prestaneš podcjenjivati, da se ti konačno prestaneš ponižavati, omalovažavati, biti nezadovoljna sa sobom i da bi konačno otkrila svoje dostojanstvo i svoju vrijednost. Bog je išao na križ da bi ti otkrio koliko je važan tvoj život, koliko je važno ono što radiš, koliko je važno ono čime zaokupljaš svoje misli, svoje vrijeme. Bog te stvorio s razlogom i Krist je dao svoju krv za tebe. I postoje neke stvari na koje nemaš pravo nakon toga. Nemaš se pravo prezirati, nemaš se pravo nakon toga mučiti, nemaš pravo ne voljeti sebe, biti nezadovoljan, tratiti svoje vrijeme, svoj život, zaokupljati svoje vrijeme i svoje misli stvarima koje vrijede manje od tebe. Nakon križa jednostavno nemam pravo na to. Evo, reci mi, kome ti dopuštaš da tumači tvoj život? Kome ti dopuštaš da interpretira vrijednost tvoga života? Kome dopuštaš da interpretira tvoju stvarnost? Kome dopuštaš da govori koliko ti vrijediš, kolika je vrijednost tvoga života? Možda u pojedinoj krizi, možda dopuštaš svoj trenutnoj zdravstvenoj situaciji da tumači vrijednost tvoga života. Možda dopuštaš svome neisplaćenom kreditu da interpretira tvoj život. Možda dopuštaš mišljenjima drugih ljudi koji to omalovažavaju, kojima nije stalo do tebe, da govore koliko tvoj život vrijedi. Evo, kome dopuštaš da tumači tvoj život? Ali znaj da jedini koji ima pravo tumačiti tvoj život i reći nešto o tvome životu je samo jedan, a to je onaj koji je svojom krvlju platio tvoj život, a to je Isus Krist. Samo On ima pravo pričati priču o tvome životu. Samo On ima pravo tumačiti tvoju stvarnost. Samo On ima pravo interpretirati tvoj život. Samo On ima pravo nešto reći o tebi. I ako si imao sreću da ti je još netko osim Krista pokazao takvu ljubav, taj je bio poslan u njegovo ime i to je učinio jer imao zadatak od Boga. Pred križem shvaćamo da se nemamo pravo otvarati crnim mislima, da nemamo pravo prezirati sebe, omalovažavati sebe i da nemamo pravo u našem srcu njegovati beznađe i tratiti svoj život. Na to jednostavno mi nemamo pravo jer je netko za nas umro i položio svoj život. I dobro nam kaže prorok Izaja da je nas naše boli uzeo i da se njegovom modricom mi izliječismo. Njegovom se modricom izliječiste. To znači da su mnogi bolesni i to znači da smo možda i ti i ja bolesni. A bolestan si zato što ne primaš ljubav. Bolestan sam zato jer mi nedostaje, jer mi fali ljubav. I onda tu ljubav tražim u stvarima, tu ljubav tražim u događajima, tu ljubav tražim u ljudima oko sebe, ali ju ne nalazim nikako. Jer mi samo Bog može dati tu ljubav koja mi treba i zato ju trebam tražiti od njega jer je konkretna. Eto zašto križ. Koliko se puta klanjam onome što vrijedi manje od mene i tražim sigurnost u onome što vrijedi manje od mene, što je niže od mene. Ali oslonac mogu naći samo u nečemu što je čvršće od mene. Smisao mogu naći samo u nečemu što vrijedi više od mene. No zato križ, zato Bog, zato se oslanjam na njega. Sada nam se postavlja pitanje, a zašto moj križ? Zašto moja muka? To da je Krist patio, da je Krist trpio, to je jedno. Ali ti imaš svoj križ. Zašto ja moram patiti na mom križu? Kristovim križem, kažu, osvjetljen je tvoj i moj križ. I Kristov križ mi pomaže
da razumijem svoj križ. Krist je svome križu i patnji dao smisao. Onda i moj križ, i moja patnja, i moja pitanja imaju smisla. I nema prijelaza u novi život bez križa. Nema uskrsnuća bez križa. Nema uskrsnuća bez velikog petka, kako u Kristovom životu, tako i u tvome i mome životu. I postoji, brate i sestro, više mogućnosti kada stojimo pred svojim križem. Dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, dobrodošli u emisiju Pod križem. Moje ime je Hrvoje Zovko, svećenik sam Sisačke biskupije i danas razmišljamo o Kristovom križu, o snazi otkupljenja. I u prethodnom dijelu emisije zanimalo nas je zašto križ, zašto Gospodinov križ. I došli smo do pitanja zašto moj križ. Rekli smo kako križ nije greška na putu. I to hoću li imati snage pokloniti se križu ovisi o načinu na koji ga gledam. Ako u njemu vidim samo muku, samo patnju, samo bol, onda se ne mogu pokloniti križu. Jer se nitko ne klanja zlu i nepravdi. Međutim, mi na križu ne vidimo nešto, mi na križu ne vidimo zlo i nepravdu i bol i muku i patnju, ne samo to, nego vidimo nekoga tko je zaljubljen, nekoga tko ide do kraja, nekoga tko je pun strasti, ko ljubi bezuvjetno, ko ljubi u tome trenutku tebe više nego sebe. I evo, pitamo se radi koga križ? Drugo je pitanje zašto. Prvo pitanje radi koga? A odgovor je radi tebe, radi tebe. I kad odgovorimo na pitanje radi tebe, onda radi koga, onda se smijemo pitati zašto. A rekli smo zašto. Zašto križ, zašto je Bog išao na križ? Zato da se ti i ja konačno prestanemo podcjenjivati, omalovažavati, biti nezadovoljni, ne pronalaziti svoje dostojanstvo. Kome dopuštamo da tumači naš život? Kome dopušta da interpretira vrijednost našega života? Evo, samo Gospodin ima pravo, ima moć progovoriti o vrijednosti tvoga i moga života. I kada pogledam u križ, onda vidim što Bog misli o meni, što Bog misli o mome i tvome životu. Prorok Izaja, kako rekao smo, kaže da se njegovom modricom izliječismo. To znači da smo bili bolesni, da smo možda bolesni. Bolesni od toga što tražimo ljubav na krivim mjestima, u stvarima koje vrijede manje od nas, osobito u stvarima koje nas nisu dostojne. Možda u događajima, u ljudima, u potvrdama drugih, u svojoj karijeri, u različitim ostvarenjima itd. Evo zašto je Kristov križ. Zato što je ta ljubav konkretna. Zato što ide do kraja. Evo, postavlja mi se pitanje zašto moj križ, zašto moja muka. I pred našim osobnim križevima, onima koji dolaze od Boga, postoji više mogućnosti. Postoji više mogućnosti kada stojimo pred svojim križem. Prva mogućnost je, mogu se sakriti pred križem. Mogu mu izmaknuti ukoliko mi to križ dopušta. Primjerice, bolest mi ne dopušta da ju se izmaknem. Ali od pojedinih drugih križeva možemo pobjeći, možemo se sakriti. To je prva mogućnost, sakriti se od križa, pobjeći križu. Ako to ne možemo, onda možemo podnositi naš križ. To je druga mogućnost. Međutim, svatko od nas, ako je iskren, može utvrditi da ako stvari podnosimo, ako ih trpimo u životu, ako ih toleriramo, onda mrmljamo. I onda nas naš križ tlači, onda nas naš križ opterećuje. To su prve dvije mogućnosti, sakriti se ili pobjeći pred križem. I druga je odnositi križ, trpiti pod tim križem. Mi gunđati pred tim križem. Mi, kršćani, imamo i treću mogućnost. A kršćanski odgovor na križ je prihvatiti križ. A da bi ga prihvatio, potrebne su opet nove oči koje mogu vidjeti ono što je skriveno. Prihvatiti ga ne u naše ime, nego u Kristovo ime. Prihvatiti križ ne u ime naše snage koju zasigurno nemamo, nego u ime Božje snage koju nam On daje.
tako da onda mogu učiniti ono što je on učinio. Možemo se poslužiti svom tom nelagodom koju nam daje križ kao odskočnom daskom kako bismo došli do svoga cilja, do naše paske, do našeg uskrsnuća, do neba. Pričao sam prije nekoliko dana s jednim župljaninom koji je prebolio jedan teži oblik raka, koji kaže: zahvalan sam na svojoj bolesti, jer sam zahvaljujući svojoj bolesti što sam živio s dragim Bogom shvatio vrijednost svoga života i osjetio Božju blizinu, blizinu koju me Bog pokazao po svojoj riječi, po sakramentima, osobito po ljudima koji su mu bili blizu. I kaže: zahvaljujući tome što sam ja prihvatio svoj križ, mogu život gledati novim očima. Mogu prolijevati krv sada za prave stvari. Ne moram više prolijevati krv da bi se pred drugima dokazivao, da bi na silu pokazivao kolika je vrijednost moga života, da bi me drugi doživjeli. Ja sam kroz svoju bolest shvatio koliko me Bog ljubi. Ja sam kroz svoj križ uvidio vrijednost svoga života. Možemo se poslužiti tom nelagodom koju nam križ daje kao odskočnom daskom kako bismo i mi došli do svoga cilja. Što križ čini? Križ u nama ubija starog čovjeka i rađa novoga čovjeka ako ga prihvatimo. Neako se mičemo od njega i skrivamo od njega, neako ga podnosimo i gunđamo pod njime, neko ako ga prihvatimo. Onda križ u meni ubija staroga čovjeka i rađa novoga čovjeka. Ubija u meni onog Hrvoja koji mrmlja, onog Hrvoja koji je nezadovoljan, onog Hrva koji se oslanja samo na svoje snage, koji slijedi samo svoje intuicije, svoje planove, svoje projekte. I istovremeno križ u nama rađa novog čovjeka. Križ, kada ga prihvatim, kada ga nosim s Gospodinom, rađa u meni čovjeka koji ima povjerenja u Boga. Križ rađa u meni čovjeka koji blagosilja u teškim situacijama, koji ne proklinje u teškim situacijama, nego blagosilja u teškim situacijama. Križ rađa u meni čovjeka koji se oslanja na Božju snagu i ne sedi samo svoju volju, nego Božji plan, znajući da su Božji planovi i projekti za moj život veći od svih mojih planova i projekata koji imam. I rađa prije svega povjerenje, čovjeka koji vjeruje njemu i onda kada ne razumije. Kaže nam Božja riječ da Isus Krist iz onoga što propati, iz onoga što pretrpi, naviknu slušati. Isus Krist iz onoga što prepati, naviknu slušati. Evo, kako ćeš ti naučiti slušati? Kako ćeš ti naučiti slijediti Božji plan? Kako ćeš ući u školu povjerenja? Kako ćeš biti u povjerenju prema Bogu? Samo preko križa. Samo preko patnje koju prihvaćaš i s njime nosiš, koju s njime živiš, ne sam. Ne trebaš sam živjeti teški trenutak. Evo, zato što Isus nije imao drugu školu nego školu križa, Isus nije imao drugu školu, nemaš ju ni ti. I upravo one situacije, dragi slušatelju, koje ti nanose bol, one situacije koje su ti teške za podnositi, ona osoba ili situacija koju bi promijenio da možeš, ona situacija koja te pribija na križ, koja te čini nepomičnim u tvome životu, upravo to čini u tvome životu školu povjerenja u Boga, školu predavanja svoga života u Božje ruke. Evo, to je škola križa. Ako u svome životu imaš imalo vjere, ako si u svome životu imalo zahvalan, ako si u svome životu barem malo otvoren za Božji glas i ako u tvome srcu ima barem malo ljubavi, onda je to zahvaljujući jednoj stvari, a to je tvome križu što si ga prihvatio. Naš križ nas otvara za Boga i pomaže nam da se ne zatvorimo u sebe, da se ne zatvorimo u moju samodostatnost, u moj egoizam, u to da živim samo za sebe. I vjerujem da, evo, večeras od nas koji sudjelujemo u ovom razmišljanju, u ovoj emisiji, da nema nikoga tko ne bi imao iskustvo križa, jer
Bez križa ne možeš biti kršćanin. Kršćanin postaješ po križu. I ako ti imaš svoj križ, onda znaš da ti vrlo često drugi ne mogu pomoći. Na križu si nepomičan. Drugi ti ne mogu pomoći, mogu biti uz tebe, evo, poput Marije, poput Ivana, poput drugih žena, koje su bile jedna tiha prisutnost ljubavi. Ali najčešće su to one situacije koje ne možeš promijeniti. Situacije u kojima si nepomičan. Ali vjerujem da imaš također i to iskustvo da ti Bog može nositi snagu, dati snagu da nosiš taj križ. Da te Bog može nositi zajedno sa tvojim križem. Zašto je križ nužan? Zato što bez križa mi ne možemo uskrsnuti. Nema Pashe bez križa, rekli smo. Nema uskrsnuća bez križa. Nema uskrsnuća bez Velikog petka. Bez križa bi nam na ovom svijetu bilo dobro. Ali je stvar u tome što nismo stvoreni za ovaj svijet. Mi bismo se bez križa naviknuli na ovaj život i ne bismo tražili ništa drugo, ne bismo tražili ništa novo. Mi bi se zatvorili u sva četiri zida, u svoj mali svijet, u svoju malu jazbinu. Uparkirali bismo se i ne bismo se više nikada izvlačili iz svoje jazbine. Drugi nam ne bi bili potrebni. Ali križ nam dolazi da nas izvuče iz naše samodostatnosti. Križ nam dolazi da nas izvuče iz naše jazbine. Da nas pomakne iz jedne situacije u kojoj smo se mi uparkirali. Kada ne bismo imali križ, ne bismo mogli razviti odnos povjerenja niti s drugima, niti s dragim Bogom. Ne bismo imali potrebu za molitvom, ne bismo imali potrebu za sakramentima, ne bismo imali potrebu za Bogom. Promatrali bi svoj život kao da je cijeli naš život samo ona crtica između dva broja koja vidimo na spomenicima. Život je puno više od te crtice. Život je puno više od toga. I križ me uči tome. Križ mi pokazuje što je život. Da sam stvoren za nebo. Jer ako molim, ako sam otvoren životu, ako čeznem za onime što je veće, ako se ne želim zadovoljiti površnim pogledom na svoj život, kako kaže blaženi Pier Giorgio Frassati, ako želim živjeti, a ne životariti, ako čeznem za sakramentima i osjećam potrebu da budem dio Isusove crkve, to je zato što imam križ. U suprotnom je Bog samo ukras na torti koji ne služi ničemu. Ali ako imam odnos s Bogom i vapim njemu, to znači da me stišće nešto što mi je Bog dao kao dar da se utječem njemu, da razvijem odnos povjerenja prema njemu, znajući da stvar završava uskrsnućem. Život bez križa je život samoće, život u samoći, jer ako želiš samo uživati u životu, onda moraš biti sam. Moraš se zatvoriti u četiri zida i ne puštati nikoga unutra, jer uvijek će doći druga osoba koja će te tražiti nešto u nezgodno vrijeme ili nešto što ti se ne da učiniti. Ako želiš uživati, trebaš se zatvoriti. Trebaš se odrezati od drugih. Biti s drugima je uvijek križ. I odbijati križ znači izolirati se od drugih. A čak bi te i tada zadesio neki križ. Bolest, usamljenost, bilo što. Isus nas neće ostaviti bez križa. Zašto? Zato što nas previše ljubi. Bog te ljubi. Zato križ u tvome životu, zato što te Bog ljubi. Zašto jedan roditelj svome djetetu govori ne? Zašto će mu povremeno uskratiti neke stvari? Zato što ga previše ljubi da bi mu rekao da. Zato što ga previše ljubi da bi njegov život učinio lagodnim. Zato što zna da u tome djetetu postoji potencijal i zato što želi iz njega izvući najbolje. Križ u tvome životu je zato što te Bog ljubi, jako te ljubi. Neće nas ostaviti bez križa jer zna da bez njega ne možemo učiniti svoju pasku, ne možemo učiniti taj iskorak, taj skok koji je on učinio. I zato te pozivam večeras
ovim razmišljanjem o križu, korizmenim razmišljanjem, evo usred korizme se nalazimo, da uđeš u školu križa, da u molitvi razmišljaš o svojim križevima, o križevima koji su od Gospodina, koji se nisi sam natovario. Križ je put kojim trebaš ići. Ja ti ne mogu objasniti kako on funkcionira, trebaš probati. Pokušaj reći da svome križu. Pokušaj ovo vrijeme korizme iskoristiti tako da razmatraš križ koji ti je Gospodin dao kako bi te posvetio, kako bi te izvukao iz svoje jazbine, kako bi te približio sebi. I razmatraj mnogo onome koji je dao život za tebe, koji je na tome križu. I tada ćeš zadobiti nove oči, tada ćeš na Veliki petak moći pokloniti se križu. Jer ćeš vidjeti da je on u tvome životu prisutan zato što te Bog ljubi. Zato što te Bog ljubi. Ako ne razumiješ svoj križ, posvijesti si da Bog zna bolje od tebe. Da vidi dalje nego ti, da ti sigurno šalje križ s razlogom. Ako ti je pretežak, moli za pomoć. Jer Bog, evo, nikada ne uskraćuje pomoć kad je teško, kaže poslanica Rimljanima, okreće sve na dobro onima koji ga ljube. Evo, dopusti da Bog oblikuje tvoj život tim čudesnim alatom, križem. To je instrument u njegovim rukama koji oblikuje tvoju vjeru. I ako nisi zadovoljan time koliko znaš ljubiti druge, ako nisi zadovoljan time u kojoj mjeri znaš praštati drugima, onda križ u ovoj korizmi može biti tvoja škola. I ako nisi zadovoljan svojom molitvom i koliko se utječeš Bogu, onda križ može biti tvoja škola. Jer jedno je sigurno, kad odlučiš prihvatiti svoj križ i nositi ga zajedno s Gospodinom, gledati ga zajedno s Gospodinom, to je za tebe jedna smrt, to je za tebe jedna bol, ali jedino ćeš tako dopustiti Bogu da ti pokaže da je on jači od smrti i da može dati život tamo gdje života nema, gdje se čini da je situacija izgubljena. Dopusti mu da ti pokaže da je jači od smrti. Ako te zanima koji je križ u tvome životu, ne trebaš ići daleko. Pogledaj svoju svakodnevicu, pogledaj ljude koji te okružuju, pogledaj svog muža, pogledaj svoju ženu, svoju djecu, svoje roditelje, svoj posao, svoj fakultet. Najlakši način da prepoznaš svoj križ je da si postaviš pitanje da mogu što bih prvo promijenio. Tvoj križ je škola tvoje vjere i samo po njemu možeš uskrsnuti. Dragi brate i draga sestro, nemoj zaboraviti da te Bog ljubi. Bog te ljubi i zato ti je dao taj čudesan instrument kako bi ti pokazao kolika je vrijednost svoga života, kako bi ti pokazao da vrijediš više. Moje ime je Hrvoje Zovko, svećenik sam Sisačke biskupije. Srdačno vas pozdravljam i želim vam blagoslovljenu i plodonosnu korizmu.